Jeste li ikad pomiješali pastu za zube s talogom od kave? Ova neobična kombinacija me potpuno iznenadila i oduševila. Čak su i svi moji prijatelji počeli koristiti ovu metodu. U današnjem videu pokazat ćemo vam što se događa kad spojite ove sastojke uz nekoliko dodataka. Svakako ostanite s nama do kraja videa jer ću vam otkriti jedan bonus trik s talogom od kave i reći gdje ga možete nabaviti na tone potpuno besplatno. Za početak u posudu stavite jednu žlicu osušenog taloga od kave. Iako možete koristiti i svježu kavu, talog je besplatan i idealan za ovu svrhu. Zatim dodajte nekoliko centimetra najjeftinije paste za zube. Dodajte jednu žlicu sode bikarbone te žlicu deterđenta za suđe. Sve dobro promiješajte nekoliko minuta kako bi se svi sastojci sjedinili. Sigurno se pitate čemu služi ova smjesa i zašto je koristimo. Sve ću vam objasniti, ali važno je da ostanete do kraja videa kako bih vam pokazao bonus trik s talogom od kave i gdje ga možete besplatno nabaviti u velikim količinama. Ova četiri sastojka zajedno čine nevjerojatno moćnu smjesu za čišćenje. Talog od kave donosi blagu abrazivnost koja učinkovito uklanja zagorene naslage i tvrdokorne ostatke s različitih površina. Deterđent pomaže u razgradnji masnoća i nečistoća, čineći ga savršenim za kuhinske površine i posuđe. Soda bikarbona pojačava abrazivne osobine smjese i neutralizira neugodne mirise, dok pasta za zube dodaje dodatnu snagu u poliranju i čišćenju. Kombiniranjem ovih sastojaka stvorili ste iznimno učinkovito i pristupačno sredstvo za čišćenje koje je jednako učinkovito kao i najjači komercijalni proizvodi, a talog od kave je potpuno besplatan. Kako? Svaki dan kafići bacaju na tone taloga od kave u smeće, a mogu ga vama dati. Donesite vrećicu i zamolite konobara da vam napuni talog umjesto da ga baci u smeće. Talog je također izvrstan kao gnojivo za biljke. Sada ću vam pokazati bonus trik sa talogom. Stavite nekoliko žlica taloga u tanjur i zapalite ga. On će lagano gorjeti satima i odbijati komarce te druge insekte. Ovo je fantastično i potpuno besplatno. Hvala vam što ste bili sa mnom do kraja videa. Vaša podrška mi daje motivaciju da radim više i bolje. Bilo bi mi drago ako se pretplatite na moj kanal kako bismo i dalje ostali povezani. Hvala vam. Pozdrav!